Ona je sa slika što je pozirao na izložbi. Evo pike, spasio sam je, bila je loše, ali još čekam muškog. Odvernusovi, odvernusovi. Šarena i moj bjelogrli što sam ga ja izlegao, od normala je došao bjelogrli, bilog linija. Ovdje je moj bond. Osam parova i dvije ženke viška. Rezervne. Tu smo odvojio šarene. To je jedan muški. Tu smo ove dvije ženke. I ovdje je drugi muški. Majska bjelogrla, druga ženka mu. Ovo je vjetnosla sa ovogodišnja, sa svim prednjim noktima bijeli. Tu su kanarinke.